Hvaljen Isus i Marija. Srdačan pozdrav svim gledateljima televizije Zapad i emisije Nedjelja poruka vjernicima. Danas, dragi gledatelji, u crkvi slavimo svetkovinu presvetoga trojstva, temeljnoga otajstva i temeljne istine naše kršćanske vjere. Stoga poslušajmo današnje evanđelje svetkovine presvetoga trojstva. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: još vam mnogo imam kazati, ali sada ne možete nositi. No kad dođe On, Duh istine, upućivaće vas u svu istinu, jer neće govoriti sam od sebe, nego će govoriti što čuje i navještaće vam ono što dolazi. On će mene proslavljati, jer će od mojega uzimati i navješćivati vama. Sve što vam ima Otac moj, moje je. Zbog toga vam rekoh, od mojega uzima i navještaće vama. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, dragi gledatelji emisije Nedjeljna poruka vjernicima, danas slavimo svetkovinu presvetoga trojstva. Obilježje kršćanske vjere je vjera u trojedinoga Boga. Bog koji je jedan, ali je u sebi trojstven i čine ga tri božanske osobe: Bog Otac, Bog Sin i Bog Duh Sveti. Presveto trojstvo je središnje otajstvo kršćanske vjere. Svi kršćani, čak i oni razdijeljeni, imaju zajednički sakrament, krštenje u trojedinoga Boga. Krštenje je zapovjed koju je Isus ostavio svojim učenicima prije nego što je uzašao na nebo. Isus je zapovjedio apostolima: pođite dakle i učinite mojim učenicima sve narode, krsteći ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Kršćani se ne krste u ime Oca, Sina i Duha Svetoga, nego upravo u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, jer postoji samo jedan trojedini Bog. To je jedan Bog koji je u sebi trojstven, a nisu tri Boga kako neki smatraju. Stoga svetkovina presvetoga trojstva ne bi smjela biti proslava nedostupne tajne koja nas ne dotiče, nego prije svega proslava otajstva Božjega života koji se tiče i našega života. Uostalom, velika je istina da smo stvoreni na sliku Božju, te bismo svojim životom iz dana u dan trebali biti sve više slični Bogu i tu sličnost s njime održavati. Stoga, zagledani u otajstvo života unutar trojedinoga Boga, gdje se tri božanske osobe neprestano isprepliću i žive u ljubavi, i moji svoj život oblikujemo ljubavi i u međusobnom zajedništvu. Stoga neka nas i zajedništvo presvetoga trojstva nadahne za naš svakodnevni život. Srdačan pozdrav, hvaljen Isus i Marija.